Nakon smrti Padre Pio ostavio ovu poruku čovječanstvu, svakom narodu. Na prvom mjestu Bog je stvorio čovjeka koji ne smije gubiti vrijeme u kojem živi, nego mora misliti na sve spasenje. To znači da čovjek ne smije biti pasivni promatrač u svom životu, nego mora aktivno sudjelovati na polju spasenja. Treba kršćanskom narodu tuviti u glavu o nužnosti življenja u prisutnosti Božjoj. Bog reče Abrahamu, hodaj u mojoj prisutnosti i budi savršen. Josip, sin Jakovljev, je u kući Putivaroj odbio učiniti zlo djelo. Kako bih mogao učiniti zlo u prisutnosti mog Boga? Bog je na kraju nagradio Josipa. Čestita djevojka Suzana, pozvana na grijeh, bila je svjesna, Bog me gleda. Nakon toga hrabro se i odlučno suprotstavila s riječima ne. Gospodin je po proroku Danijelu oslobodio klevete. Svetohranište je izvor našeg kršćanskog života. Životna potpora, mir, pomoć, utjeha umornim dušama. Kršćani vjernici uistinu moraju živjeti od žive vjere, koja uzdiže duše prema Bogu, a ne da svakodnevno sve više tonu ovo zemaljsko prolazno i svjetovno. Duša koja se ne približuje euharistijskom žaru, kočit će se od studeni. Stoga treba živjeti s dubokim uvjerenjem da moramo svim srcem i umom ljubiti Gospodina, služiti mu i dosljedno živjeti svoj vjerski život u zajedništvu s Bogom. Nadalje, duša koja želi i traži posjet Boga mora se odvojiti od svijeta njegove zavodljive buke. Ljubiti Boga, to je najveća životna dužnost. Nažalost, među ljudima prevladava sebeljublje na štetu drugih. Gospodin više ne može trpjeti tolike nepravde na svijetu, koja proizlazi iz ljudske taštine i oholosti, jer su im srca ogrezla u grijehu. Iziđite iz života mamurluka. Jer ako se srcu ne pokaju, obrate, smrtne sjene će ih slijediti, u vječnu smrt strovaliti. U ljetnim mjesecima crkve se skvrnjuju nedoličnim odjevanjem. Žene danas svojim nedoličnim ponašanjem kvare čovječanstvo. Kad se ugledaju na čednost, ljepotu i krepost, bezazlenost djevice Marije koje navodno štuju. Dvostruka žeđ muškarce baca u ponor, žeđ za novcem i moć. Dok žena potpuna razuzdanost. Smisao kršćanskog vjerničkog života na zemlji je život bogaćenja za vječni život. Bdijte i molite da ne padnete u napast. Molitve nas drži budnima i spašava nas. A onaj tko ne moli ne spašava se. Molitva oživljava našu vjeru i hrani nam dušu. Molitva je jedno od sredstava našeg spasenja. Ovo je samo dio poruke koje je Padre Pio prenio čovječanstvu nakon svoje smrti. Ovu poruku je objavio jednom talijanskom svećeniku. Za vrijeme svog zemaljskog života Padre Pio ispunio sve veliko svećeničko poslanje, a nakon odlaska u blaženu vječnost i on nastavlja svoje poslanje na svijetu posredstvom dviju poruka. A blagopokojni Dom Božidar Medved 2005. preveo iz francuskog jezika poruke Otac Pio ovo govori svijetu. Otac Pio hrabri svog subrata da se ne boji objaviti u poruku svijetu. Želi da ova njegova riječ dopre do svakog čovjeka, svakog naroda. A mi smo pročitali samo dio poruke od Padre Pija, neka vam bude na duhovnu izgradnju. Padre Pio kaže, ljudi na svijetu moraju tražiti Boga, jer postoji samo jedini istinski zakon na zemlji, a to je Božji zakon ljubavi prema Bogu i bližnjemu. Kroz istinsku molitvu ljudi se moraju okrenuti prema Kristu. Nek se u ljudskim srcima zapali plamen ljubavi prema Gospodinu. Bezgrešno srce Marijino je velika pomoć svijetu ljudima koji žive u njemu, zaključuje Otac Pio.